Nestvarna slika u centralnoj Bosni. Ispod nas je selo Bakići u opštini Olovo. Centralna Bosna i Hercegovina. Obelisk u Bakićima polako postaje i turistička atrakcija. Ono što vidimo ovdje je 2 metra visok obelisk. Zašto upotrebljavamo izraz obelisk? A upotrebljava se pravilno. Riječ je o četvorostranoj geometriji. 1, 2, 3, 4. Riječ je o strancima koje se polako sužavaju kako idu prema vrhu. Za razliku od egipatskih obeliska koji na vrhu imaju baš piramidalni završetak, ovdje imamo četvorostranu piramidu na vrhu, ali na samom vrhu je kamena kugla. Obelisk je isklesan iz jednog komada, uključujući njegovu osnovu, sam obelisk i piramidu. Kamena kugla je od drugog materijala i našli su način da povežu dvije različite vrste kamena. Visina je oko 2 metra, širina oko 90 cm i masa ovog obeliska iznosi oko 6 tona. Prenijeti 6 tona na ovo uzvišenje, teško reći gdje je bio kamenolom, ali u svakom slučaju bio je hvale vrijedan građevinski poduhvat. Imamo 3 različita geometrijska oblika, 3 različite kamene strukture. Jedna je sam obelisk sa ovim temeljem, druga je četvorostrana piramida koja očigledno imala zaravan na vrhu, a treća je kamena kugla koja nije perfektno sferična. Međutim, vrlo lijepo je oblikovana. Pogledajmo ornamentiku. Na sva 4 brida imamo lijepo isklesane kao užad. I ponovo na sve 4 strane imamo vrlo sličnu ornamentiku koja nas u nekim detaljima podsjeća na geometriju koju srećemo na stećcima. Na sve 4 strane imamo dvostruku spiralu. Dvostruka spirala vrlo često se susreće od sumerskih i babilonskih vremena. I ona nam govori o beskonačnom kretanju energije. Ono što je interesantno, broj ovih puteva na spirali varira. Na nekim mjestima je 3, 1, 2, 3. Na nekim mjestima dostiže 1, 2, 3, 4, a na nekim čak i 5. Da to nešto govori o vječnosti, o putu prema vječnosti, moguće. Nadalje, središnji motiv je ova figura životinje. O kojoj životinje je riječ? Tu možemo već da diskutujemo da li je riječ možda o divljoj svinji, o vepru, o zmaju ili o nekoj drugoj životinji koja je više simbolički prikazana, koja možda ima krila sa tijelom i repom, međutim vrlo izraženu njušku sa one dvije rupice koje najviše sliče na divlju svinju. Međutim, ostali elementi, jako velika glava, otvorena usta, na vrhu, da li je riječ o rogovima ili je riječ o ušima, o tome možemo diskutovati. Ali samo izduženo tijelo sa repom ne liči baš na divlju svinju, više liči na jedan simbolički prikaz zmaja. Evo ga i ovdje. Identičan motiv, dakle glava. Imamo nešto ovdje
da li je probudena, da li nešto ispušta. Da li je ovdje riječ o krilima ili o nogama, gotovo više liči na krila, i njegovo tijelo. Interesantno je da se jedine razlike vide u samom tijelu. Primjer radi, ovdje imamo 1, 2, 3, 4 kao 4 različita elementa. Na sljedećem prikazu, glava je identična, krila, ako su krila, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ovih, možda čak i 7 elemenata koji govore da je riječ onda o prikazu drugog zmaja, ako je o zmaju riječ. Broj linija na spiralama, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, dakle, razlikuje se taj broj linija na spiralama. Nadalje, ovdje imamo neku vrstu možda i cvijeta i imamo različit broj latica, ako je riječ o cvijetu. Imamo ih 7, 9 ili 11. Ovdje imamo 3, 5, 9. Dakle, ovdje ih je 9. Idemo na sljedeću, četvrtu stranu. Ovdje ih je također 9. Ovdje imamo i nove elemente. Ispod one spirale, koja nije spirala zlatnog presjeka, jer se ne otvara eksponencijalno, kao spirala zlatnog reza 1,618, imamo tri, na prvi pogled, tri grozda. Također broj, ako je riječ o grozdovima, da li je riječ možda o poljoprivredi, ili je riječ o nečemu drugom, možda je riječ možda i o broju zvjezdanih konstelacija, brojevi se također razlikuju. Na ovom skroz, na desnu stranu, imamo ukupno 20 ovih krugova. Ovdje imamo 23, ovdje imamo 22. Brojevi su uvijek bili važni i sigurno da neka simbolika tu postoji. Ovdje imamo dvije ploče, ovdje je očigledno popravljano, moguće da je ovdje nešto bilo uklesano, ili da je ovdje riječ o nedovršenom spomenu. Na vrhu imamo četverostranu piramidu, koja je pravilna, kvadratne osnove, četiri identične stranice. Zbog čega ova simbolika kamene kugle, piramide, obeliska, to su sve različiti prahistorijski kameni monumenti koje srećemo širom svijeta, a ovdje ih imamo na jednom mjestu. Mjerio sam magnetno polje, ono je normalno, od 46 do 50 mikrotesla, to je vrlo ugodno magnetno polje. Ono što se može očekivati kao normalno je od 20 do 70, dakle ovdje smo negdje po sredini. Interesantno je da mjerenja ultrazvuka i mjerenja infrazvuka su pokazalo potpunu tišinu. Dakle, nemamo niti ultrazvuka, niti mjerljivog infrazvuka. Ovo je posebno mjesto odvojeno od svega, da se nalazi ovdje. Ideje da su to u srednjem vijeku postavili, po meni su jako malo vjerovatne. Riječ je o nečemu znatno starijem i očigledno nečemu što ima veze sa kamenim strukturama širom Balkana, odnosno Humskog poluostrva, koji jeste prostor čuda u Evropi.